Zato mi pravoslavni hrišćani moramo to da znamo, braćo i sestre, praktično našu vjeru da živimo, nedeljom obavezno da se sabiramo, postove da postimo, učenje crkve da držimo, vjeru čistu da imamo. Prije neki dan pitamo sestru, jeli, kojeg Boga ti vjeruješ? U jednoga, kaže, dobro je, ali nije dovoljno. Ima li, kaže, ako je jedan, ima li još nešto da dodamo? Ima li on koga? Je li sam? Ona stade, pa malo razmisli, pa nategnu pa jednom, pa drugom, pa vergla, kaže, ima, kaže, sina. A znači, ako ima sine, da je otac. Da, ima li još ko? Stade još malo i pogura je sila Božja da izusti i pogodi, pa reče, ima i Duh Sveti. Slava Bogu! Dakle, tako, braćo i sestre, koga vjerujemo? U Otca i Sina i Svetoga Duha, trojicu jednoslušnu i životvornu. Imamo jaku, silnu vjeru. I to je već liječenje od bluda. Jer koji tako ne vjeruje, bludi, braćo i sestre. On će sigurno pogriješiti. Pazite, neće moći da odoli, vjerujte. Sile su to, grijeh je to, strasti su to, đavo je to, braćo i sestre. Ako nemamo Boga u sebi, istinitog Boga, kako ga mi imamo? Vjerom. A kakvom vjerom? Pravoslavnom. A kakva je pravoslavna vjera? Praktična vjera. Nema, evo danas u Budvi koliko ih ima. Ko je tu pravoslavan, braćo i sestre? Samo oni koji su danas u hramovima. I to i oni dosta raslabljeni, ali su smogli snage pa došli. I bit će im bolje. Daće Bog sile, blagoslovit će Gospod narod svoj. Samo treba biti strpljiv, uporan, istrajan, sa mnogo vjere da će dati Bog, sa nadom da će biti bolje. To je pravoslavlje, braćo i sestre, a te improvizacije, to ne može da traje. I zato svi ti ljudi prije ili kasnije sagriješe. U početku pomalo, a posle sve veći grijesi, sve veći blud i na kraju onaj najgori tjelesni pad. A pazite, tjelesni pad je granična linija grijeha, posle toga ulazimo u onu oblast gdje je pokajanje nemoguće. A zašto? Zato što ga čovjek tamo više neće htjeti. Neće htjeti da se pokaje. Zato uzmimo samo ovaj jedan dio od ove vrlo slojevite priče o bludnom sinu i prepoznajmo, braćo i sestre, da je korijen bluda, a blud je odvajanje duše i duha od Boga i Otca koji nas je stvorio i bez koga mi ne možemo da funkcionišemo, dakle odvajanje od crkve, odvajanje od svetih liturgija, odvajanje od svetih praznika, pravoslavnih, provjerenih običaja, mišljenja i osjećanja, kakva dolikuju pravoslavnim hrišćanima.